većina nas poznaje ga kao hrvatskog veslačkog olimpijca. Mario Vekić u svoj 34. može reći da iza sebe ima uistinu bogato sportsko iskustvo. Prvi put sam zamislio u 10. mjesecu 1996. godine. Do tada je moj sport bio košarka, ali zbog rata svega brata ja smo prestali s košarkom, tražili smo novi sport, bio je veslanje. I nakon 4 godine na svjetskom juniorskom prvenstvu u Zagrebu došla je moja prva medalja u dvojici na pariće s Antom Kuširom, gdje smo osvojili drugo mjesto i nekako je to definiralo moj životni put. Veslanjem se bavio 19 godina. U tom razdoblju osvojio je više od 40 naslova prvaka Hrvatske u svim disciplinama, od samca do smerca. Bio sam prvi Hrvat koji se uopće plasirao samcu na olimpijske igre, a nakon toga došao Damir Martin. Samo ovaj put koji sam ja utjelio još je oplemenio. A Mario je krenuo novim putem. Veslačku karijeru završio je prije 2 godine i počeo onako iz hobija ljudima koji to žele pomagati da zdravo žive. Životni stil i način života je totalno neprimjeren ljudima, puno sjede, slabo se kreću i morali jednostavno sam odlučio da tu ima prostora da svoje ovo jedno ogromno iskustvo koje sam stekao kroz veslanje gdje sam puno godina radio na sebi, da mogu, jer sam bio i timski igrač i solo igrač, mislim da to sve mogu prenijeti na ljude, oplemeniti dalje kroz to da im pomognem da se osjećaju bolje, žive zdravije, da ih motiviram koliko je to zapravo vježbanje bitno za zdravlje. Da bi upotpunio svoje znanje stečeno tijekom veslačke karijere, prošle godine završio fitness učilište. Tako danas ima certifikat, potvrdu da je profesionalni osobni trener i može raditi s ljudima. Kad mi dođe vježbač koji želi vježbati, kojim ja želim svojim savjeti, ja u početku sjednemo, napravimo kratke konsultacije, kojim ćemo tempom ići, kojim ćemo intenzitetom ići, koji će to biti tip treninga, ne moramo dizati utege. Jer znamo i sami da je naše vlastite tijelo naše najbolje oružje. Zato sjednemo prije da govorimo, hoće to biti tip treninga sa vlastitom težinom, hoće biti na suspenzijskim trakama, hoće biti sa gumama koji u početku izgledaju bezazljeno, a poslije kad vidje zapravo da su gume zeznute. Dolaze mu vježbači različite dobi, ima ih od 20 pa sve do 60 godina. Samim time različiti su i motivi dolaska. Neko želi riješiti probleme bolova lumbalnog dijela kralježnice, ali većina, to im je prvi cilj radi kojeg dolaze. Usput žele izgubiti nešto kilograma, dobiti nešto mišića i osjećati se bolje. Nije uvijek jednostavno motivirati druge na promjenu životnog stila, no čini se da je on pronašao način. Neka moja onako uzrečica je biti fit je hit vježbanjem do zdravlja. Savjetujem im da uvijek u godine koja je ispred njih mogu biti bolji, osjećati se bolje i napraviti puno više za sebe, jer se trud uvijek na kraju isplati. Motivi može biti minus 20, ovako, minus 20 može značiti puno stvari. Minus 20 godina da se manje osjećaju, minus 20 cm po svim dijelovima tijela, minus 20 kg, pa mislim da im je to dovoljan motiv. Ako sam uspio kroz ovo sve i motivirati svog tatu, da u 61. godini izgubi više od minus 20 kg, da preveze u zadnjih 6 mjeseci oko 3.500 km na biciklu. To mi je dovoljan uspjeh. Uz vježbanje neizostavna je pravilna prehrana. Njegova preporuka nisu, pod velikim navodnicima, sve moguće tablete i svi oni neprirodni dodaci koji obećavaju čuda. Kroz svoje ove sve moje godine veslanja sam sam istraživao, sam sam lucao, tražio što je najbolje, sam morao raditi na sebi, znam da moje tijelo je bilo moje oružje s kojim sam se nadmetao. Obilazio sam radne nutricioniste, učio od raznih ljudi, tako da u sklopu ovog svega ja im mogu ponuditi da ne lute previše. Stvarno nije neka prodaja, nego je to stvarno funkcionira na meni, funkcionirat će i na njima. Svima je, kaže, najteže napraviti prvi korak, ali nakon toga, koliko god to sada možda nemoguće zvuči, sve je lakše. Jer ubrzo će vam i tijelo i duh biti zahvalni, osjećat ćete se bolje, za sve imati više energije. Tek tada postaje jasno da barem jedan sat u tjednu posvećen sebi ne zahtjeva mnogo, ali mnogo daje.